Evo, hvala lijepa. Ja bih se htio usvrnuti na jedan problem koji je danas objavljen u Slobodnoj Dalmaciji, o kojem se već duže priča, a to je ukidanje postaje specijalne policije u Splitu. Mislim da će nakon toga uslijediti ukidanje specijalne policije u Osijeku i Rijeci, što je jedan uistinu po meni nepromišljen i potpuno pogrešan potez ove vlade, koja nažalost slijedi politiku svih drugih vlada, a to je centralizacija moći u Zagreb. Što to znači? Sjećate se, ukinuli smo imunološki zavod, to nije bilo toliko bitno, ali u jednom trenutku kad je nastupila korona, kad smo ušli u jedne velike, zdravstveno velike probleme, tada smo shvatili koliko nam je imunološki zavod bitan. Isto tako i sa postajom specijalne policije. Ukoliko izmjestite specijalnu policiju iz Splita, bilo kakva neugodna situacija koja se nažalost znaju dogoditi u našim područjima, može dovesti do toga da je i Sveti Rok zatvoren, helikopter se ne može podići i nešto. Mi nemamo niti jednu jedinicu koja može u tom slučaju djelovati na području Dalmacije, da ne kažem da je ta postaja pokrivala područje i grada Dubrovnika. Znamo koliko je turizam kod nas bitan, znamo koliko je sigurnost naših građana bitna, pa ja ovom prilikom pitam premijera Plenkovića i njegovu vladu, da li je to ona sigurna Hrvatska koju je on nama obećavao, da li je to ta sigurna Hrvatska s kojom je on krenuo u izbornu kampanju i da li je to ta sigurna Hrvatska u kojoj dronovi usred bijela dana padaju u centru Zagreba, u kojoj se ukida postaja specijalne policije u Splitu sa jednim potpuno, u jednom nizu potpuno nepromišljenih poteza. Pa se pitam što će možda biti sljedeće, da ukinemo bolnice u Splitu. I onako ih sada imamo premalo. Zagreb ima usporedni sa Splitom koji gravitiraju 600.000 stanovnika plus čitava Hercegovina koja gravitira Splitu. Hoće li biti sljedeći potez Plenkovićeve vlade neka nova rekonstrukcija i reorganizacija Ministarstva zdravlja u kojoj će se na neke specijalističke preglede koje se do sad išlo u Split možda ići u Zagreb. Stoga evo apeliram barem na ovaj način da se još jednom razmotri to i da se ovakvi suludi potezi kao što je ukidanje te postaje u Splitu, a i Osijeku, ne da je pogrešno, nego jako loše, i ako nam ikada, jasno, ne daj Bože da dođemo u situaciju da nam njihove usluge trebaju, u tom trenutku ćemo vidjeti koliko je ovaj potez bio pogrešan.